Pozdrav iz Washingtona, ja sam Ivica Puljić. I dok cijeli svijet očekuje novu informaciju o somalijskim otimačima brodova iz terorističke organizacije Al-Qaida, po prvi put su se sjetili novog američkog predsjednika Baracka Obame. Drugi čovjek terorističke mreže Al-Qaida, Ayman Zawahri, uputio upozorenje da su planovi o pojačanoj nazočnosti američke vojske u Afganistanu osuđeni na propast. U radio poruci postavljenoj na terorističkoj web stranici Zawahri je rekao da je novi američki predsjednik Barack Obama nečastan čovjek. To je bila prva reakcija iz Al-Qaide na rezultate američkih izbora. Gospodin Obama je inače rekao da će se, kad on postane predsjednik, američka vojska fokusirati na Afganistan i na borbu protiv Al-Qaide. Pentagon već sada radi na prebacivanju vojnika iz Iraka u Afganistan, gdje se bilježi sve više terorističkih i pobunjeničkih napada. Zapovjednik NATO saveza u Afganistanu, američki general David McKiernan, izrazio je nadu da će nova administracija brzo osigurati više američkih vojnika u toj zemlji. General McKiernan je rekao da nema dovoljno vojnika u nekim dijelovima Afganistana, osobito na jugu i zapadu, kako bi se pružila sigurnost lokalnom stanovništvu, te je zatražio slanje dodatnih 20.000 vojnika, među njima borbene postrojbe i specijalne jedinice. U nastavku u kongresnim izborima, naime, na Aljasci su 2 tjedna nakon izbora napokon uspjeli prebrojati glasačke listiće i pazite ovo. Čovjek čiji je djed 1911. iz Hrvatske došao u Ameriku postaje novi demokratski senator. Republikanac Ted Stevens, koji u Senatu zastupao u saveznu državu već 40 godina, poražen je od demokrate Marka Begića, gradonačelnika Anchoragea, koji je hrvatskog podrijetla, te će tako postati prvi američki senator koji ima hrvatske korijene. Mark Begić je rođen 1962. godine i bit će jedini senator bez fakultetske diplome. Begićev djed Ivan došao u Ameriku u 1911. godine iz ličkog mjesta Podlapača u blizini granice s Bosnom i Hercegovinom. Otac novog senatora s Aljaske, Nick Begić, bio kongresmen i posljednji demokrat koji je zastupao Aljasku bilo u Senatu, bilo u zastupničkom domu. Nick Begić je nestao 1972. godine tijekom jednog leta i njegovo tijelo nikada nije pronađeno. Izvori bliski vrhu Demokratske stranke navode da budući predsjednik Sjedinjenih Država Barack Obama želi za ministra pravosuđa imenovati Erika Holdera, negdašnjeg doministra u administraciji predsjednika Billa Clintona. Ako bude imenovan i potvrđen na dužnost, Eric Holder bio bi prvi Amerikanac afričkog podrijetla na čelu pravosuđa Sjedinjenih Država. Barack Obama je, obraćajući se sudionicima jednog klimatskog samita u Kaliforniji putem video linka, najavio da će njegova vlada započeti novo poglavlje kada je u pitanju američki angažman u globalnoj borbi protiv klimatskih promjena. Barack Obama je rekao da je cilj da se do 2050. godine emisija stakleničkih plinova smanji za 80%. Obamina će vlada naime svake godine privatnom sektoru dati oko 15 milijardi dolara za razvoj ekološki čistih tehnologija, a Sjedinjene će se države znatno aktivnije angažirati u multilateralnim pregovorima o najboljem načinu borbe protiv klimatskih promjena. Priča o američkoj ekonomiji ponovno nas vodi do Kongresa i 3 najveća američka proizvođača automobila, General Motorsa, Forda i Chryslera, koji se pokušavaju izvući iz velikih poslovnih problema, tražeći novac od savezne vlade, insistirajući da ukoliko ne dobiju 25 milijardi dolara pomoći, da će sve 3 kompanije propasti i tako na dno povući na milijune Amerikanaca koji će izgubiti posao. Ne znamo je li to prijetnja ili prognoza, moglo se čuti u Senatu. Senatori su pak krivili upravo direktore za sadašnju krizu zbog nedostatka vizije i uspostave lošeg poslovnog modela. Politička podjela izgleda ovako. Demokrati bi da se automobilskoj industriji da 25 milijardi dolara pomoći, republikanci kažu nema govora, mogu dobiti jedino zajam od 25 milijardi. Ispred zgrade Kongresa sindikalni čelnici poručuju spasite naše radna mjesta, radnici poručuju bez General Motorsa nema posla. Pazite ovu informaciju. Direktori Chryslera, General Motorsa i Forda došli su u Kongres moliti za novac za svoje firme s 3 zrakoplova. Naravno, privatna. Mnoga hvala što ste bili s nama. Vidimo se ponovno sutra. Doviđenja.